Assalamu alaikum, dragi slušaoci, dobrodošli na Talase Fatih Radija. Moje ime je Mensur Kasumović, danas je utorak, 16. mart 2021. godine, 14 je časova i vrijeme rezervisano za našu redovnu emisiju Razgovori sa Hafizom. Kao i u prethodnim epizodama, moj gost u studiju danas je Hafiz Sulejman Efendija Bugari, profesor u medresi Mehmed Fatih u Podgorici. Hafize, eselamu alejkum i dobro nam došli. Wa alejkum selam wa rahmetullahi wa barakatuh, dragi Mensure, i hvala ti na ovom uvodu i mnogo mi je drago što si danas voditelj ove emisije. Meni je drago eto što se družimo danas u emisiji Razgovori sa Hafizom. Rekli ste mi na početku da je tema našeg današnjeg razgovora kontinuirana svijest, je li tako? Upravo tako, ili možemo drugačije nazvati konstantna svijest. Može također i ova kontinuirana svijest od velike važnosti, naravno, na svakom početku ide zahvala gospodaru svjetova, salavati na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji se istinski brinu da ostvare konstantnu, kontinuiranu svijest. Za početak ovog izlaganja, obzirom da je vjerniku jako bitno da analizira, dakle sve što ga okružuje, i da nađe odgovor na mnoga pitanja koja se javljaju svakom čovjeku, svima nama u životu, analizirajući ovu temu, zabilježio sam jedan stih koji glasi: onaj ko ne crpi snagu iz uzvišene vijesti i kontinuirane svijesti, on živi u bolnoj neizvjesnosti. Mi dobro znamo, dragi Mensure, šta neizvjesnost znači. Kad se kaže velika neizvjesnost, je tu kada je narod nesiguran, kada je čovjek nesiguran, ne zna na čemu je u životu. Kaže, u neizvjesnom je stanju. Znači, ne zna jasno na čemu je. Da malo razmislimo o tome, zašto ljudi imaju potrebu da napadaju sebe ili druge. Govorili smo o tome da je napad na sebe, zove se depresija, a napad na druge je agresija. Koji je uzrok pa čovjek dopusti sebi da napada sebe i druge? Ljudi su bolesni, depresivni, emotivno ranjeni i čak najviše usamljeni samo zato što su bez te svijesti. Ova kontinuirana svijest o kojoj ćemo zajedno da podijelimo neka razmišljanja i poglede i stavove, ona kao takva nudi nam kontinuiranu nagradu. Dakle, ako postoji kontinuirana svijest, postoji kao rezultat kontinuirana nagrada. A svi mi volimo da nam je nagrada kontinuirana, da ona konstantna, neprekidna, da teče baš ono što kažemo na vrijeme, svakog prvog. Sad idemo kao primjer, ha? Ali za tu kontinuiranu nagradu, pored toga što je potrebna kontinuirana svijest, potrebni su također dva uzroka kojima se ostvaruje ta neprekidna nagrada koju svako voli. A to je gospodar rekao u knjizi posljednjoj, stejdbillah, inne ledina amanu wa amilu salihati lehum ajrun gajru memnun. U istinu, oni koji vjeruju i dobronamjerno djeluju, oni imaju neprekidnu nagradu. Vidite ovdje, neprekidnu nagradu, konstantnu nagradu, kontinuiranu nagradu. Dakle, vjerovanje i djelovanje. Čisto vjerovanje i čisto djelovanje je uzrok da dobijemo konstantnu nagradu, a glavni uzrok za to je konstantna svijest o onome
koji je vlasnik svega postojećeg. Kada nema te nagrade, kada nema te konstantne svijesti, kontinuirane svijesti, onda rekli smo da svijet živi u neizvjesnosti. A šta je izvjesnost? Svidla mi se rečenica od filozofa Karla Jaspersa. Između ostalo kaže: Bog je za mene izvjesnost. Čuj ovo, Mensure. Bog je za mene izvjesnost. Zajedno sa odlučnošću, čvrstom odlukom. Dakle, bez čvrste odluke, bez odlučnosti, ne možemo dobiti izvjesnost. Ne možemo shvatiti izvjesnost. E zato želim da podijelim sa vama kako da uspostavimo tu kontinuiranu svijest, tu konstantnu svijest, jer smo vidjeli da je ona od velike važnosti. Bez nje nećemo znati da se postavimo u ovom modernom svijetu. Jer ovaj moderan život, kao da se svijet buni, nije to taj život. Razvaljeni brakovi, mržnja, ohlađenost, distanca, raznovrsne distance između ljudi, vidljive i nevidljive, to je samo dokaz da nam fali upravo ta konstantna svijest. Kada je riječ o modernom životu, želim da podijelim sa vama stav jednog pisca koji je u svojoj knjizi rekao sljedeće: tragaoc za vječnom ljubavlju opisuje moderni život ovako. A ta tragaoc je pisac koji je napisao jednu divnu knjigu, zove se Jager Vilges. Svidla mi se ova rečenca, kaže ovako: središnji problem modernog života je usamljenost. Ništa što doista trebamo nećemo pronaći na internetu. Češta kaže pisac. Tamo se ne događaju istinski susreti. A jedino nas oni mogu osloboditi usamljenosti. Šta nas može osloboditi u samljenosti? Istinski susreti, kontakti. Moderni su dakle susreti danas, nastavlja on, moderni su susreti danas bez duše, bez toplog njenog doma. Zato je čovjek danas u svom domu neudomljen. Znaš, ono, kod kuća, a nije kod kuća, pa gdje si onda, gdje živiš? Pisac zove to duhovnim, tog čovjeka koji je u domu svom neudomljen, zove ga duhovnim beskućnikom, koji je izgubio orijentaciju u životu za istinskim domom. Knjiga mu se zove Vali je more, tako mu se zove knjiga na 25. strani, ovo on to kaže. Da vidimo ta čista, konstantna, kontinuirana svijest. Kako se ona postiže? Na prvom mjestu, čistom sviješću. Dakle, govorili smo u prijašnjim izlaganjima, predavanjima, da postoji bolesna svijest, da postoji interesna svijest, da postoji uspavana svijest, prljava svijest, tako da ne nabrajamo. A? Lokalna svijest, o tome smo govorili. Dakle, brate, sestro, radi na pročišćavanju svijesti svoje. Dakle, čista svijest je uslov da bi se postigla kontinuirana svijest. Kako čista svijest? Od čega?
To je ona svijest koja je oslobođena od robovanja bilo čemu, osim onom ko najzaslužije. Najviše zaslužuje, to je gospodar svjetova. Dakle, ne robuje metodi. Svijest koja ne robuje metodi, znanju, rezultatima, djelovanju. Uspjesima. Dakle, na prvom mjestu je čista svijest potrebna. Da bi mogli dobiti ovu najljepšu, konstantnu svijest. Drugo, čisto uvjerenje. A šta to znači čisto uvjerenje? Čisto vjerovanje koje je oslobođeno od pripisivanja, prisvajanja sebi bilo šta što nije tvoje. Dakle, prisvajaš nešto što nije tvoje. Dakle, a u biti ništa nije naše. Sve gospodara svjetova. I to se u islamu zove širk. Pripisivanje božanstva gospodaru jednom jedinom. Bilo čemu da pripisuješ mimo gospodaru svjetova. Kad pripisuješ bilo čemu božanstvo, moć pridaješ bilo čemu osim njemu gospodaru svjetova, tad nemaš mogućnost da ostvariš ovo kontinuirano svijest. Treća stvar, čime se postiže ta svijest, stalnim i poniznim povratkom pri skretanju i grijehu. Mi svi ono, kad ubacimo u brzinu, malo i griješimo. A? Malo kad nas afekat ufati, onda svašta nam se desi. A? Kaže, izvini, to sam ja u afektu rekao. Dakle, da se pokaješ, da se vratiš, da priznaš da si pretjerao prema prijatelju, prema bratu, prema komšiji, u datom trenutku, kad te je ponijelo nešto. Kad nešto me je ponijelo, pa sam to uradio. Otkri to nešto, šta je to nešto, što te nosi? I čime se to nosiš? A i čime se još više ponosiš? Ova svijest kontinuirana, mensure dragi, najlakše se dobija upravo u mjestu Ramazanu koje mi sad, evo, očekujemo. Manje od mjesec dana ima, je li tako? Dakle, to je vrijeme, period u kojem se najbrže ostvaruje ta konstantna, kontinuirana svijest koja je garancija da čovjek može biti siguran od poremećaja svake vrste. A znate na suprotnoj strani kako pojeftini ova kontinuirana svijest, kako pada, kako se gubi. Onda kada drugog ne gledamo kao biće ili kada u drugome vidimo samo sebe. To znači gledamo samo svoj interes, tad pada, tad se spuštamo, tad nam svijest toliko padne, pokida na svijest. Dakle, pala na toliki nivo nizak da on ne može sa sobom, a kamo sa drugima. Ta kontinuirana svijest, ona nam inače nudi i efektno vjerovanje, da ga tako nazovem. Čuj ovo, mensure, efektno vjerovanje. Vjerovanje koje ostavlja efekat, daje efekat. Dakle, ostavlja trag na one koji te okružuju. Svi problemi su i među vjernicima samo zato što nemaju efektno vjerovanje. Kad se već pitaju, mnogi kažu, vala kad vidim ko klanja, men se ne ide u džamiju. Dobro, brate moj, ja često ovo kažem. A zašto ne kažeš kad vidim ko sve radi na poslu, ja sutra onaj, dajem otkaz. Ja šta ćeš raditi? Nešto, nikad to radi. Po čega? Znači, kad tebi treba onda kažeš, ja imam svoj posao, on ima svoj posao. Dakle, efektno vjerovanje ne postoji, nema ga samo zato što nema kontinuirane svijesti. Ne ostavlja trag naše vjerovanje. Dakle, naš namaz, naša molitva ne utiče da mi postajemo bolji, to znači nije efektno vjerovanje tu prisutno. Nema onaj konstanta svijest o gospodaru svjetova. Nego ima ova prekinuta, prekidana, isprekidana, ono zalijepljena bilo čim i tako. Dakle, efektno vjerovanje je to koje ostavlja trag i budi čak ono svjetski trag
u našoj relaciji, u komunikaciji, u kontaktu sa drugim i drugačijim. Interesantno, gospodar kaže: Ittaqullaha haqqa tuqatihi, o vjernici, kaže prije toga, budite svjesni gospodara istinskom sviješću. A, znači kontinuirano, stvarnom sviješću, konstantnom sviješću. A ta svijest će biti sve jača i jača ako budemo priznali svoju slabost, nemoć i da smo ovisni o njemu samo. To je potvrda tog stalnog vraćanja izvoru. Onda dobijamo snagu za uspostavljanje jake veze sa stvoriteljem. Onda namaz, molitva, utiče nam na našu transformaciju bića našeg. Ne samo dok smo molitvi u namazu, nego i mimo namaza. Čak onda održavamo vezu i sa onima koji je prekidaju sa nama. Jer mi smo u konstantnoj tada svijesti. Mi razumijemo kako puca ta svijest kod ljudi. Kako se prekida. Zato gospodar kaže: u akimu salate, uspostavljajte vezu sa gospodarom. Čuj ovo, uspostavljajte vezu, održavajte vezu. Čak se može prevesti i oživljavajte vezu. Jer ova veza u kojoj ste sada, ona ne ostavlja trag, ne mijenjaš se ni ti, ni oni oko tebe. Tanka je svaka veza bez ove veze mensure. Bez te veze, zapamti, sve je bez veze. Bez te kontinuirane veze, kontinuirane svijesti, najjače veze, sve je, vjeruj, bez veze. Ovu vezu koju gospodar svjetova naređuje da ju uspostavimo, najviše ruši, kida upravo to, ta posesivnost, prisvajanje sebi blagodati koje imamo, koje su nam date, a sve nam je dato na revers. Valja se vratiti. Kao kad auto uzmeš, znaš ono, kako se kaže mensa, kad auto uzmeš, da ga vratiš. Rentakar, ja. Brate mu, na rentu nam je dato sve što imaš. Gdje si to učio? Otkud ti snaga? Gdje si to dobio? Kako si postao šampion? Na koji način? Da vidim gdje si to uzeo? Jesi se to klikne negdje pa uzmeš? Ne. Nego neka konstantna briga i pažnja, trening, redovni, danonoćno, što? Da bi bio šampion. A ko ti dade tu snagu i volju? Zato gospodar nakon ovoga kad kaže održavajte vezu, kaže i nemojte biti od mnogobožaca. Znači, nemojte biti kao oni koji obožavaju nešto drugo mimo gospodara svjetova. Nemoj obožavati uspjeh, nemoj obožavati šampionat, nemoj obožavati rezultate, iskustvo, šta sam ja sve postigao u životu. Danas, umjesto da slave svevišnjeg stvoritelja jednog jedinog, ljudi slave nauku, djelo, snagu, umjetničko djelo, instituciju, stranku. Što reče jedan pisac, doktor nauka, čini mi se da se zove Amit, kaže: ne vidimo Božju ljepotu jer smo zaluđeni iskustvom. Čuj ovo, mesure. Ne vidimo Božju ljepotu jer smo zaluđeni iskustvom. Moje iskustvo, dugogodišnje iskustvo. Znaš ti šta sam ja sve prošao? Čuj ovo, mesure. Znaš ti šta sam ja sve prošao? Još i glas, ton, drugačije ga promijeni. Znaš ti šta sam ja sve prošao, čovječe? Koliko je to veliko, koliko je to teško, koliko je... Jedva je to postigo. U biti, većina se raduje onome što su postigli u životu. To im ruši svijest koju mogu da napreduju u životu. To prouzrokuje da im nestane ta kontinuirana svijest. Ili da je ne mogu ostvariti. Tako
takvom radošću se ljudi podvajaju čak i u vjeri. To kad se raduju iskustvu svom. Dakle, raduju se onom što su postigli u životu. To je razlog da budu podvajanje i u vjeri. Eto da znate otkud ta podvajanja i tako dalje. Vidite sljedeći ajet u kojem gospodar kaže: i nemojte biti kao oni koji su razbili jedinstvo svoje vjere i u sekte se pretvorili. Pri čemu se svaka stranka raduje onome što slijedi. Vesele se onom što imaju. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Svaka stranka se veseli onome što imaju, ono što je pred njima, ono što su oni postigli u životu. Ljudi su počeli da misle samo glavom, a ne srcem. Moderna svijest se nastanila u glavi, a ne u srcu. Zato je Boži poslanik rekao: svijest je ovdje, pokazivši rukom na srce. Rekao: svijest je ovdje, a nije stavio ruku na glavu pa da kaže ovdje. Dakle, gdje ti je svijest? Kako se gubi? Gdje crpiš snagu svijesti? Gdje je izvor toga? Imaš li aplikaciju, ha? Da jačaš ljubav? Bračinu. Imaš li aplikaciju da je pojačaš odnos bratski, prijateljski, komšinski? Gdje su ti aplikacije? Evo imaš telefon kao i ja. Brat sa bratom ne priča. Što? Nema aplikacije. Nema aplikacije. Pa to može se negdje i naći. Apliciraj. Aplicirajmo. Da nađemo šta je to. Reče psiholog, poznati Jung, u knjizi svoje, kao: svijest više ne raste u visinu, već u širinu. Čujemo rečenice. Svijest ne jača, kaže, u visinu, da se dignemo bam prema gore, da budemo još bolji, bolji, laki, jednostavniji, pristupačniji, dostupniji. Ne, nego u širinu. Damo je da bude što deblji, damo je da što više ima. Ništa vertikala, nego horizontala. Lezi. Napravi, znaš da vidi ovo, vidi ovo. Sve si ti napravio, ali svijest je mnogo pala. Dole. Ovaj svijet danas više gleda šta je ko napravio, nego šta je učinio. Brate, a zašto praviš da bi se pravio? Kaže, šta se tu praviš? Ja čuju ovo, jel ne? Meni se ne koristi se ovo. Šta mi se on pravi ovdje, a? Znaš zašto se pravi? Zašto se fali ono što je napravio? Bolje ti je da praviš da bi se upravio. A ne da bi se napravio neko i nešto. Braćo i sestre, plemenite duše, moramo priznati da je gospodar dao nam priliku jedan put godišnje i odredio nam je mjesec u kojem imamo svi priliku da bolje vidimo, a to je mjesec kojeg očekujemo svi zajedno od Ramazan. I bolje se vidi, dobijaš drugačije naučale. Zašto? Zato što je svijest nur od Boga, stvoritelj svega, gospodara Allah. To je jedan od razloga zašto je propisan post. Što? Fali vam svijest u životu. Vaša je svijest limitirana, vaša je svijest lokalna, vaša je svijest interesna. Vaša svijest je onaj učinila da nesvjesno mrzite jedni druge. Čak svjesno mrze jedni druge. I nasljeđuju tu mržnju, nažalost. Gdje ćeš, kome? Boj se, gospodara svjetova, da tvoje dijete naslijedi mržnju prema drugom i drugačijem zbog ovog, onog ili onog. Nauka je friško otkrila i dokazala da je svijest svjetlo. Da je svijest svjetlo. I da su ljudi
obično obmanuti sjenom te svjetlosti. Samo sjenom. Ono što nam je jako potrebno da bismo osigurali bolji život, ugled na oba svijeta, upravo jeste današnja tema. Konstantna, kontinuirana svijest i iskrenost. E tu leži razlog zašto ljudi nisu iskreni. Zato što ne vide. Ne vide posljedice neiskrenosti. A kad ih vide, kad se nađu u tome, onda pucaju odnosi i nikad ne žele da se vide, makar je dva brata rođena bilo u pitanju. Zato ta svijest o kojoj govorimo postiže se posebno zbog milosti spuštanja Božije knjige posljednje Kur'ana u mjesecu kojeg očekujemo. A iskrenost se postiže upravo družeći se tokom tog mjeseca. Ali iskreno. Sa Kur'anom. Sa Božjim govorom. Sa riječju njegovom. Zato je na posebnom mjestu to učenje uz Ramazan u tom mjesecu. Iskrenošću postajemo slobodni i zadovoljni, a sviješću kontinuiranom postajemo najplemenitiji. Pitali su Božjeg poslanika, ko su najplemenitiji ljudi? On je kratko odgovorio, oni koji su najsvjesniji gospodara svjetova. Zato molim gospodara svjetova da nas počasti kontinuiranom, konstantnom sviješću, kako bi se oslobodili svega onoga što zarobljava ljude na ovom i onom svijetu. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. Hafize, hvala vam na ovom prvom dijelu emisije i na ovom vašem izlaganju. Evo Idris mi otud signalizira da je vrijeme da napravimo pauzu, da nam pusti jednu ilahiju, a onda se vraćamo u drugom dijelu emisije i našem razgovoru. Assalamu alaikum, dragi slušaoci Fatih Radija. Vi slušate emisiju Razgovori sa Hafizom. Sa mnom u studiju je Hafiz Sulejman Efendija Bugari i mi nastavljamo naše razgovore. Hafize, u toku ovog prvog svog izlaganja spomenuli ste neizvjesnost ili nesigurnost. Ako uzmemo u obzir kuranski ajet u kom nam Allah Dželešanuhu poručuje da će nas šeitan plašiti na razne načine, najviše sa strahom, kako možemo naći lijek da ta nesigurnost i neizvjesnost ne dovedu do depresije koju ste također spomenuli i da ne dođemo u fazu depresije ili agresije i da čovjek postane u svom domu duhovni beskućnik. Šta je lijek za... Hvala, dragi mesure. Kroz Kur'an gospodar spominje na nekoliko mjesta da šalje kušnje i probleme ne bi li se postavili kako treba. Ne bi li se postavili kako treba. Što znači ne bi li se postavili kako treba? Ne bi li izgradili stav prema ovom svijetu, prema onom svijetu, prema drugom i drugačijem. Prema vrijednostima u životu. Izgradi stav, šta ti je vrijednost? Prema i onom jučer, prema onom sada i prema onom sutra. Neizgrađeni stavovi, oni su rezultat neizvjesnosti koja je prisutna. Jer većina ljudi žive u prošlosti. Za prošlost je vezana da kad se duša veže za prošlost, obično rezultira nekom vrstom tuge kod čovjeka. A budućnost, kad se čovjek veže za budućnost, tu rezultira strah. Dakle, tugom i strahom prokleti najviše voli da remeti čovjeka. To mu je oružje veliko, strah i tuga. Da prvo ti ubaci strah, ne bi li prijem napravio. Kad napraviš prijem, onda on sa tobom radi što on hoće. Dakle, zato gospodar kaže u ajetu da ne biste tugovali za onim što je bilo, i da ne biste strahovali za onim šta će biti. Evo, mi tugujemo za onim šta je bilo, šta nam je ko rekao. Na šta mi je ona rekao, to mi je ostalo u srcu. Mi to arhiviramo, dakle, u dubini duše naše.
onda to pamtimo i to se probudi kad vidimo, kad pročitamo, kad pogledamo i tako dalje. To nekako neprimjetno uniđe u čovjeku u prirodu. Kao kad čovjek dobije nekad neku tužnu vijest preko pisma. Tužnu vijest. Njemu će toliko urezano to pismo ostati. Kad god otvori bilo koje pismo u životu, malo će drtat mu ruke zbog toga što strah ima da neće čuti nešto što je... Jer je to doživio jedan put. Vidite koliko je bitno da čovjek se jasno definiše prema onom šta je bilo i onom šta će biti. Tvoje je da se ti vežeš za ono sada u čemu si, jer je tu tvoja budućnost. I tu je tvoja prošlost. Sve ti je tu. U onom sada, u onom danas. Međutim, ljudi stalno žive dokazujući se kako će on biti neko i nešto sutra. Ja ću sutra to. Ili on je meni uradio to prije 50 godina. Znaš ti šta je on. Znaš ti ko je on. I onda naravno da neće slobodno ni spavati ta osoba. Što? Zrcu je njegovo biće ispunjeno, dakle, mentalnim viškom u njegovom životu. Taj mentalni višak ne da mu mira, ne da mu rahatluka. Dakle, lijek je u tome da mi pročistimo našu dušu, naše biće od onoga što će biti i od onoga što je bilo. Ovo ne znači da ne treba čovjek planirati. Ovo ne znači da ne treba čovjek da izvuče pouk iz prošlosti, jer to gospodar navodi i prošlost, što da ne biste doživjeli ko što su oni doživjeli. Znači, izvuci pouk. A da se vežeš za prošlost na bolestan način, to ti ne da napredak. To te baca u neizvjesnost. Da se posvijetiš budućnosti zapostavljajući svakodnevne obaveze koje imaš prema porodci, prema djeci, prema prijateljima, komšijama, tako dalje, ti si izgubljen slučaj. Ti živiš u stalnoj neizvjesnosti. Dakle, evo ti dan koji ti je dat. To ti je kao da ti je jedan život. Čuj ovo, kao da ti je jedan život. Kako bi ga organizirao? Kad bi ti neko rekao, slušaj, ti ćeš živjeti samo još sutra. Cijeli dan do 12 na večer. Ajde malo, samo postavi sebi u situaciju. Kako bi ga izorganizirao? Vidjet ćeš. Preokupacija, zatim ti ćeš bićem da se posvjetiš tome u toku dana. Uopšte te ne interesuje sutra i jučer. Apsolutno. Nego, kako ću uraditi, kome šta? Dobro. Zato je Isa a.s. rekao, nećete nikada prodrijeti u prostranstva nebesa i zemlje sve dotle dok se ne budete ponašali kod djeca. A što kod djeca? Pa zato su djeca uopšte ne znaju za sutra i jučer. Čekamo, rekneš, sine, ovo ćemo sutra. Ma šta sutra? Daj sad, kakav smo, ne znam sutra. Čak ti njemu kažeš, inšala, sine, to ćemo prek sutra. Ma kakav inšala, daj ti meni sad, babo, sad daj mi, šta inšala? On ne zna to za sutra, sad. Znači, sad je najbitnije da ja dobijem to sad. Ali ovo mi se često ne razumijevamo to stanje dženecko, jer je to dženecko stanje, zapamti kod djece, jer on ne zna za umor. Zamislite dijete da kaže, oda se malo odmori. Ma kakav odmor, brate, on igrajući zaspije, znaš, što? On je u konstantnom djelovanju i u konstantnom uživanju sa onim što ima. Samo je sad igračka. On ne zna šta je to, ali on uživa u tome. To je za njega igra. Koja je naša igračka? U toku dana i noći. Tu nam je sakriven odgovor za ovu svijest. I lijek istovremeno. Promijeni igračku, brate. Vakat je. Vrijeme. Vrijeme, pa i djeteba dođe period kad baci igračke. Da mi je, kaže, znat, kad nastupa ta trenutak kod djeteta, kad će posljednji put uzeti igračku. Ono više neće nikad. Da ko snima kameru, da vidi kada, koji je to trenutak. Kako pređe u fazu da promijeni drugu igračku. A džava, mi smo postali velike, pa imamo velike igračke. Imamo internet, imamo mobitel, imamo igračaka, puno. Pa nas zaokupiraju te igračke. Kad ćemo postati ljudi? Kad ćemo naći igru kojem nećemo biti izigrani ni od koga? Pa i od perfidnog igrača, prokletog. A on igra svoju igru. Igraš li ti? Igraš li ti igru, brate moje? Pa trudim se, Hafiz. E to je to. Znači, hajmo da zaigramo, brate. Zaigra. Kako lijepo kad igraju futbolerom, kad dodave. Ovo nema sebičnosti, čovjek. Hajmo, igraj. Ali zapamti, bila bi bezvezna igra čovječa ako nema cilja. Ako nema stative, ako nema gola, u šta ćeš, gdje ćeš loptu gađaj? U šta gađaš, brate moj? U šta gađaš, tu ti je svijest. I takva ti je svijest. Tu ti je lijek, tu ti je i bolest. Izaberi.
Pazi u šta gađaš. Hafize, dotakli smo se i spomenuli smo mjesec Ramazana i kontinuiranu svijest. U toku Mubarek mjeseca mi pokušavamo da budemo stalno svjesni Allaha Dželešanuhu, da trudimo se da živimo taj melekanski način života, i Ramazan nam dođe kao neka i svojevrstan trening kontinuirane svijesti i svjesnosti Allaha Dželešanuhu. I kako možemo izgraditi kod sebe tu konstantnu svijest da i nakon mjeseca Ramazana dođemo do efektivnog vjerovanja? Hvala najljepša na pitanju ovo. Dakle, kad malo napravimo jednu malo dublju analizu i samih propisa, i on ima i svoj cilj. Jedno sam to negdje u razgovoru, u dijalogu s ljudima govorio upravo o ciljevima onaj propisa. Svaki propis ima svoj cilj. Tamo u vjeri imaju jedna velika oblast neobrađena dovoljno, to znaju šerijatski pravnici, da postoje, zove se makasidu šerija. Čuju ovo, ciljevi vjere šerijata. Znači, kakav je cilj? Čemu cilja taj propis? U šta gađa? Tako je ovo. Evo, ja ću ukratko samo ovdje odgovoriti. Dakle, mi znamo da postoje 5 islamskih šartova, je li tako? Stubova vjere. Pazi, 5 islamskih stubova vjere, bez koje vjernik ne može biti vjernik kako treba. Ne može biti musliman kako treba. Ako ne bude imao te stubove u svojoj svakodnevnici. A ti stubovi su duboko povezani sa našim stavom, pogledom i našim bićem u toku života našeg. Evo, ukratko. Šehadet, prvi stub, ja tako vjere. Čuj ovo. Šta znači šehadet? Svjedočenje. Ovdje konkretno verbalno svjedočenje da nema drugog Boga osim Allaha i da je poslanik posljednji, naravno svi poslanici, a naravno posljednji poslanik kao pečat. Rob Božji i poslanik. To je verbalno, ja tako, šehadet. Međutim, cilj tog stuba jeste da budemo svjedoci Božji na zemlji, na ovom i onom svijetu. Služaj, ovo cilj, ja, koji je cilj? Da ti radiš na tome da budeš svjedok Božji, ej. Od Boga svjedok, da ti svjedočiš ono zbog čega si tu. Da svjedočiš istinu, da svjedočiš pravednost, da svjedočiš najljepši odnos prema drugom. Da tebe gospodar uzme kao svjedoka svog. Gledaj ovo, znači, ajde budi svjedok, živi, da ti svjedočiš dobro, opće dobro, da svjedočiš pravednost, makar bilo protiv tebe i tvojih. Pazi, pravednost svjedočiti, makar bilo protiv tebe. Čuj ovo, vidi koja je meta, koji je cilj, a koji je gol, jel da? A? Ovog stuba vjere. Hajmo dalje, drugi stup, koji je? Namaz, aha. Veza sa gospodarom, čim sad veza sa gospodarom. Cilj veze sa gospodarom jeste, kaže gospodar u suri Taha, akam salateli dikri, klanjaj namaz, obavljaj namaz, održavaj vezu sa stvoriteljem, ne bi li ti stalno bio na um. Dakle, cilj ove veze jeste da budemo stalno na vezi, to je tema danas, koje smo obradili, evo je obrađujem još uvijek. Dakle, kontinuirana svijest. Cilj namaza, veze jeste da budeš u stalnoj vezi sa njim i mimo namaza i mimo molitve. Da budeš stalno s njim. Gdje god da si, to je cilj toga. Čim imaju šupljine, praznine, tako dalje. Znači, isto kao kad šupljina i praznina se napravi kad se izolira kuća, neprimjetno vlaga uniđe i samo pojavljuje se mem, onda udari na pluća i gotovo, doktori, stalno, a šta je bilo? Umjesto da izolatera nađeš fino, da izolaciju napraviš, idemo dalje. Znaš, mi nismo izolirali dušu. Zato imamo mema i dosta se svađamo, mrzimo se zbog ovoga, zbog onoga, zato što ne analiziramo o smislu, dubine, dakle, pogleda na jedan od stubova, a to je veza sa gospodara svijeta. Jer od te veze zavise sve ostale veze. Dalje, treći stup, koji je treći stup? Post. Evo ga, tu smo sad došli, sad tvoje pitanje. Dakle, cilj posta jeste da postimo od svega što skrnavi, uznemirava drugog i drugačijeg. Ej, da postimo od svega onoga što gospodaru nije drago, od svega onoga što remeti drugog. Vidi ove, kakav je to post. A nije ono samo što mi postimo za Ramazan, evo postimo od jela i pića i od odnosa sa ženom i tako dalje, i mi postimo to i onda čekamo iftar, to sve u redu, pričat ćemo o tome detalje kad budemo teme oko Ramazana. Dakle, nije to post.
on posti, a vamo mrsi se čašću drugog, mrsi se lopovlukom, mrsi se uznemiravajući drugog. Pazi, ti još ne postiš. Mislim, ti postiš uz Ramazan i tako, ali ti još nisi zapostio, brate moj. Znači, cilj posta jeste da kontinuirano sviješću budemo u takvom stanju da ne dozvolimo bilo čemu da prouzrokuje da se omrsimo duhovno. Ne remetići drugog. Šta je četiri? Ona je četiri. Zekat. Zekat. A, vidi ovo. Zekat. Briga za drugog. A, i finansijski. 2,5% od svog imetka moraš dati u toku godine dana ako ti je ostalo toliko para, određena suma koja se odredi, zna se koliko je. 2,5% ti moraš dat u zajednicu za one koji nisu u stanju da zarade. I ova vidi ovo, ej. Stup vjere, ej, stup. Ne daješ, gotovo, nisi vjernik. Ako negiraš taj stup, nisi vjernik. A ako nemaš, nisi odgovoran. Čak se onda tebi daje. Ali ako opravdano ne radiš, ako opravdano imaš bolest, ovo ono, nemoguće, zajednica se brine o tebi. I ovo vidi ovog stupa, ovo je zapostavljen stup, pravo čoče, u stvarnosti danas. Cilj tog stupa jeste da stalno se čistimo psihofizički i materijalno i duhovno, da se čistimo od viškova koji naiđu u toku života. Padne prašina, daj zekijat, daj sadako, milostinju. Pogriješiš, svi smo mi griješnici, ali priznaj svoje slabosti, očistio se duhovno. I daš dalje? Javno reci, jest, mi smo pogriješili, ja sam pogriješio, izvinite, to smo mi uradili, zato što nas je ponio ego. Zavist, ovo ono i tako dalje. To su bolesti normalno koje se javljaju svima nama. A kad priznam, blago njemu, ko prizna, će priznat. I peti stup je? Hadž. Hadž. A, cilj hadža jeste da budemo u toj konstantnoj želji, slobodnoj, pa slobodna želja. A najslobodnija će biti onda kada želimo samo njega. Ne želimo ništa od ljudi. Što god dajemo, pomažemo, izlazimo u susjed, ne očekujemo ništa. Ti si tada u konstantnom hađu. U tom hađskom osjećaju gdje god da se nađeš. A onda je hađija ono u punom smislu te riječi. A ne on kao hađija, a vamo, znaš, ono, hađija. Što kažu u Bosni. Kaže, jeste on hađija, ali kaže malo hađija. Što znači to hađija? Ko biva, voli da malo i prevari, voli malo da uradi malo bluda, malo ovo, ono, čeka, stani, brate, gdje ćeš, kuće, stani, kuda? E, zašto to radi? Zbog čega? Otkud? Skrnaviš ništa. Remetiš li, čim radiš, krijući, znaš sam da je to zabranjeno, zašto onda radiš kad znaš da nije dobro? Zbog čega? Pa eto, tjera me nešto, e, otkri, eto to nešto je nešto što je protiv tebe, a ne znaš zbog čega. E tu je sakriven ovaj odgovor. Dakle, kontinuirana svijest se dobija uz Ramazan samo zato što gospodar poklonio čovječanstvu posljednju riječ svoju i dostupno mi je učinio svakoj duši, ne bi li ostvario ovo stanje o kojem pričamo danas. Konstantna svijest kojem se nudi konstantna nagrada psihofizička. Kad fali fizička, onda imaš duhovnu. Kad fali duhovno, da malo dobiješ onaj fizičku i tako dalje. Ali uvijek si pod nagradom. Zato iskoristi. Ne daj da se umisliš tom nagradom. Bilo duhovno, bilo materijalno. Još jedno pitanje, Hafiz, imam za kraj, za vas. A to je da nerijetko smo u svom ponašanju slični onim noćnim leptirima koji žudeći za svjetlom lete na ulične svjetiljke i tako sagorijevamo na njihovim staklima. Kako da ličimo na zvijezde koje snagom kontinuirane svijesti dobijaju sobstvenu svjetlost i onda je odašilju u prostor, a i u vrijeme oko sebe? Kažu, postoji ova zvijezda šampionata, a zvijezda grande. Glasali smo zvijezda ovo, da imaju sad zvijezde. I on je sad zvijezda u određenom smislu. Kao, on je zvijezda. Gledaj ovo sad. Tamam, on je stvarno svojim tijelom, svojim darom kojeg ima, ostvario je da su svi rekli svaka čast, ovo je najbolji pjevač, ovo je najbolji to i to, najbolji to. Ali opet to ne znači da je on sretan unutra u biću svom. On je stvarno ostvario radeći, trenirajući da ostvari to i ostvari, dobio je. Gospodar nagrađuje trud bez obzira koje. Ali pitaj njih, pitaj zvijezde, da li se zvijezdano osjećaju? Pitaj zvijezde, da li se zvijezdano osjećaju? Jesu li ispunjeni, jesu li radosni ili su prazni? Sad mi napade, pitao mi jedan pjevač, onaj iz Bosne i Hercegovine,
A nije bitno ko je, važno, znaju ga, nije bitno, važno da je pjevač. Kaže, ja sam njemu rekao, kaže, kako je, kaže, lijepo, kaže, rekao, baš si ostvario vrh u svom pjevanju, svaka čast. Kaže on, kad se već to spomenuo, vrh, moram ti ispričati jednu stvar. I ti čuo za Đorđa, onaj pjevača Đorđa. Rekao, pravo ti kažem, ne znam, nije čudo da ja ne znam, rekao, ali čudo da ti ne znaš. On kaže, to je bio najbolji pjevač, on bio uzor stvarno svijeta, tako dalje. Pita ga voditeljica, vi ste, Đorđ, stvarno ostvarili vrh. Kako ste to uspjeli? Kako se osjećate? Đorđ odgovara. Upravo ste stvarno sam ostvario taj vrh u životu, ali vjerujte, na tom vrhu nema ništa. Čuju, Đorđe odgovara, na tom vrhu nema ništa. Čekaj, o kojem vrhu? On je postigao mentalni vrh, a tri vrha postoje. Mentalni, duhovni i fizički vrh. Fizički vrh je ostvario alpinista, mentalni je ostvario pjevač ili bilo koje struci prvak u tome. A duhovni vrh je zapostavljen, zato nam nije savršeno stanje. Zato što smo zapostali jedan od ova tri vrha. Tamam, važno je biti na tom putu, neće uvijek biti, ne može biti svako prvi, a? Ali ti si na tom putu, ideš, putuješ i ostvaruješ određeni vrh koji je tebi omogućen dok ti možeš da uradiš, što se to radio. Dakle, tvoje je da se ti otvoriš i da kažeš šta je to o čemu ti sada težiš u životu. Koji je tvoj vrh u životu? Šta hoćeš da postigneš u životu? Dakle, definiši jasno. Jasno definiši kojim putem ideš i šta želiš da ostvariš. Tu je sakriven ovaj odgovor. Ne znam šta si još rekao, još jedno kao da je bilo potpitanje tu jedno. Pa potpitanje je bilo kako da budemo poput tih zvijezda koje... Podsjetio sam sad da se vratim na te. Znači, kako se zvijezda, da li se zvijezdano osjeća, sija li u njemu ta zvijezda, a? Ili samo na glavi? Ili samo naš ono u peharu onome, evo ga, joj, postoje. Stvarno jest, mislim, jest, svaka čast. Ali da li zvijezda u njemu sija? Božji poslanik je opisao ljude koji su ostvarili i ostvaruju i vrh duhovni. Između ostalog, jedan od uzroka da se duhovni vrh ostvare, da bi postao zvijezda u duhovnosti, jeste ovisno o tome kolika ti je kontinuirana svijest prisutna. Svijest o gospodaru svjetova. Ako si tu što jači u toj svijesti, onda znaš kako izgledamo mi stanovnicima nebesa. Božji poslanik kaže, kao što stanovnicima zemlje izgledaju zvijezde po nebu, tako i stanovnicima nebesa, ko zvijezde na zemlji izgledaju oni koji se stalno sjećaju i spominju gospodara svjetova. Oni su zvijezde. To je zvijezda sija ko zvijezda. Anđeli, meleki kažu, eno ga, eno dole sija. Tamo je čovjek koji ima tu svijest, koja je poput osiguravajuće kuće u okruženju gdje živi. Ta je takav. Zbog njih, zbog njega, gospodar održava sve ovo na zemaljskoj, i ovu svjetlost, a? I ovu, sve ovo što vidimo, a? Zbog te kontinuirane svijesti tih svojih robova, zvijezda u punom smislu te riječi, dakle, koji sija dobrotom, to je onaj koga svako želi vidjeti, koji se ošća nekako, nekako u nekoj dozi sigurnosti kad sa njim sjedi, kao kada djeca sjede u dozi sigurnosti sa svojim roditeljima, sa majkom, sa ocem, jel de, u nekoj dozi sigurnosti, a dokad? Kasnije on počne da bježi od oca i majke, čekaj, gdje je ta sigurnost sada? Gdje će on naći za to sklonište? Zapamti, to duhovno sklonište je upravo robovi Božji koji su sigurnost od gospodara, koji su ovisno o tome u konstantnoj i kontinuiranoj svijesti. To su te zvijeste. Možemo li reći da tu skupinu ljudi, da su to oni za koje Allah Dželešanuhu rekao da ih je zavolio, pa je naredio stanovnicima nebesa i zemlje da ih i oni vole? E to su ti, vas si nas podsjetio da te Allah nagradi, amin Arabi, dakle, to su ti, dakle, zamisli, možeš upisati to stanje, gospodar naredi melekima, anđelima, naredi, kaže im, zavolio sam tog i tog, i vi ga zavolite. I kasne kaže, recite svim stanovnicima zemlje, a, da ga zavole, zašto sam ga ja zavolio. Što? Zato što on potvrđuje upravo ovu temu o kojoj pričamo. Dakle, voljen, da bi bio voljen,
moraš voliti zbog njega ne očekujući ništa. On je ta zvijezda. Hafize, neka ovo bude naša poruka za kraj. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju i na ovom razgovoru. Drago mi je da smo vodili zajedno i uređivali ovu emisiju. Ja našim slušalcima preporučujem da sutra u jutarnjem programu u 10 časova poslušaju reprizu ako nisu uspjeli od samog početka da budu sa nama u toku ove emisije, a naravno i na našem YouTube kanalu, na kanalu Radija Fatih, ovaj razgovor će biti objavljen, tako da moći će i tamo da ga nađu. Hvala najljepše, dragi Mesure, i meni je drago, evo, po prvi put vodimo ovako, vodiš nam ovu emisiju i nekako ko da si baš ono u godinama u radiju da vodiš. Hvala ti najljepša, molim gospodara da nas povede onim što će biti najljepše za sve nas. Amin, hvala vam Hafize još jedno. Hvala i tebi, hvala i tebi, eselam.